I veliki pozdrav svima, sa vama je skuteraš. U današnjem videu pogledajte zamjena ulja u skutera, tako da ostanite do kraja. I prije same zamjene upalit ćemo skuter da odradi minutu, dvije kako bi se ulje zagrijalo. I kao što vidite, zamijenili smo ulje. Imao sam malih poteškoća kad sam htio da odvrnem šraf sa desne strane. Dakle, svaki skuter ima dva šrafa
gdje se ispušta ulje, sa lijeve i sa desne strane. Kao što vidite, ispustio sam sa lijeve, zbog toga jer sa desne strane sam htio da ispuštam, ali nisam mogao da odvrnim. Najvjerojatnije je šaraf zapeko jer nikad nije tu ispuštan ulje. Tako da sad samo na ovoj strani ispuštam, jer tu i mogu. Dakle, vrlo je jednostavno zamijeniti kao što ste i mogli da vidite. Nije ništa komplicirano. A vama hvala na gledanju, kao znak podrške ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećeg videa. Pozdrav!